dolazi. Da vam doček nove priredimo note najbolje. Mi smo djeca, draga mala, od nas se umjetnik stvara. Želimo da za nas uvijek se čuje, da o nama svugdje odjekuje. Godina što odlazi bila je teška, ali mi vjerujemo da nam se sljedeća smješka. Želimo da svi budu zdravi i živi, da nam dani ne prolaze u karantini. Sada uživajte u našem koncertu, možda aplaudirate nekom budućem Mozartu. Sretne i uspješne nastupajuće praznike žele vam uposlenici i učenici u Osnovne muzičke škole Tuzla.